Novo izabrani i aktualni predsjednik Sjedinjenih Država Barack Obama i George Bush sastali su se danas u Beloj kući prvi put nakon izbora 4. novembra. Reč je o simboličnom trenutku u okviru istorijske primopredaje vlasti prvom afroameričkom predsjedniku Sjedinjenih Država. Odlazeći predsjednik i prva dama Sjedinjenih Država dočekali su budućeg predsjednika i njegovu suprugu uz osmijehe i rukovanje, dok Obamini savjetnici ispituju mogućnost poništavanja pojedinih Bushovih izvršnih uredbi nakon inauguracije 20. januara. Dva lidera su se zatim odmah uputila u ovalni kabinet, gdje su, kako je prethodno najavljeno, razgovarala o globalnoj financijskoj krizi, ratovima u Iraku i Afganistanu i drugim izazovima s kojima će se novi predsjednik suočiti. Riječ je o prvom susretu Obame i Busha nakon ubjedljive pobjede demokratskog kandidata, koji je tokom predizborne kampanje često napadao, kako je isticao, neuspjelu politiku aktualnog predsjednika. Tokom današnjeg susreta, međutim, nije bilo vidljivih znakova tenzija. Obama i Bush su srdačno razgovarali dok su šetali kroz kolonade Bijele kuće, da bi se zatim nakratko zaustavili i mahnuli novinarima prije nego što su se zaputili prema ovalnom kabinetu. Buduća prva dama Michelle Obama je u međuvremenu u pratnji aktualne prve dame Lore Bush obišla svoj uskoro novi dom. Novoizabrani predsjednik tradicionalno posjećuje Bijelu kuću nekoliko nedjelja nakon izbora. Današnji susret je međutim organizovan vrlo brzo, što i ne čudi imajući u vidu trenutnu ekonomsku krizu i činjenicu da će ovo biti prva predaja vlasti u ratnom periodu u posljednje 4 decenije. Na našoj web stranici glasamerike.net možete odgovoriti na naše novo pitanje. Kako će nova administracija uticati na promjenu imidža Sjedinjenih Država u svetu? O rezultatima naše ankete obavestit ćemo vas u otvorenom studiju u petak.